Vraćamo se tamo gdje je sve počelo, u Arminovo rodno selo, među uspomene, poznate staze i dvorište koje i danas priča naše priče. Danas sadimo krompir i grašak uz malo rada, malo smijeha i naravno pomoć našeg svekra koji uvijek stiže kad je najpotrebnije. Pokazat ću vam i kako naš vrt polako dobija novi život, uz malo truda i puno ljubavi. Ako volite jednostavan život, prirodu i one male svakodnevne trenutke koji najviše znače, ostanite sa nama. Naše selo, Arminovo rodno mjesto. Mjesto gdje danas živi svekar i mjesto iz kojeg nosimo najviše uspomena. Tu smo proveli 12 godina života i svaki put kad se vratimo, kao da nas dočeka isti onaj mir. Danas smo ovdje sa jednim jednostavnim, ali nama važnim zadatkom, da posijemo krompir i grašak u našem malenom vrtu, odmah ispod Arminove rodne kuće. Ako ste dugo sa nama, već poznajete Tuloviće, a ako ste prvi put tu, dobro nam došli. Nadam se da ćete uživati u još jednom vlogu iz našeg svakodnevnog života na selu. Ispred kuće nas čekaju gajbe sa krompirom, a pored njih i naša stara ulazna vrata. Malo oronula, ali puna priča. To je ulaz u naš sprat gdje smo nekad živjeli. Danas nam služi više kao ostava. Tražim samo nož iznijet kakav. Ispod kuće je travnjak koji vodi do vrta. Tu je naš sin napravio svoje prve korake. Nekako ti takva mjesta uvijek ostanu najdraža. Drveće je već izbeharalo, ali ovaj proljetni snijeg nije bio blag. Polomio je staru svekrvenu džanariku, onu u kojoj je donijela iz svog sela Omazići. Nije poštedio ni trešnju, višnju je čak izvalio iz zemlje. Ali eto, opet prkose, cvjetaju i nadamo se da ih mraz neće dokrajčiti. Svekar je već počeo kopati prve redove. Mi se nismo ni najavili, došli smo iznenada, on već ima dogovor da ide s Amidžom, ali opet ne može da ne pomogne. Znate, mi nikad ne tražimo njegovu pomoć, niti očekujemo, ali Sajo je jednostavno takav stari kov ljudi, ne da se i jedan posao završi bez njega. Uzimamo motike, Armin, ja, svako svoj red. Koristim priliku dok je svekar otišao po gnojivo da i ja uhvatim ritam. Ali ne prođe dugo, evo njega opet, vraća se i odmah uzima motiku. Ja redam krompir, Armin dodaje stajsko đubrivo, a on još pokoji red iskopa. Naš dobri Amidža Ibrahim, mi ga od milja zovemo Braše, već je potkresao stari orah uz ogradu da krompir dobije malo više sunca. Nemamo baš puno izbora kad je raspored vrta u pitanju, pa krompir ide opet na isto mjesto. Nije idealno, ali nekad radiš sa onim što imaš. Hoću lako ili ću poloviti i sve? Polovi ga. Pa joj, može.
Znaš li koliko to košta? Uzmeš kredit, plaćaš, a ne imaš više. U drugom dijelu vrta su jagode od mame od prošle godine, luk, cvekla i ostane još malo mjesta za grašak. Njega ćemo posijati nakon jedne kafe prije nego svekar ode svojim putem. Koje su pčele ovdje? Ja, naravno. Još, ića fuga tješa. Ako puta, nije prošle godine bilo. Pa naravno, prošle godine ti deharava Jesu idu. ovdje zemlja tvrda. A? Jesu ovdje zemlja čini mi se tvrda. Upljeskanja. Pa isto ko ovdje. Napravit ćemo kafu, trebamo reći. Napolju je veći. Tu je i ona polomljena grana trešnje, skoro već na komšijskoj ogradi. Vjerovatno ćemo je ove godine skloniti. Ostaci našeg starog cvjetnjaka. A svekrvin stari baš traži malo pažnje. Samo malo kafe. I onda kafa na polju za stolom. Strina Hava, svekar, naš sin, Armin i ja. Kratki predah koji uvijek nekako najviše prija. Nakon kafe, Armin vozi Amidžu i svekra gdje su krenuli, a ja ostajem još malo. Dižem dron i snimam naš zaseok. Puno ih je otišlo odavde u potrazi za boljim životom, ali svi se vraćaju da obiđu svoje, da pomirišu svoje aulije. A dok ne dođu, nadam se da će bar kroz ove snimke nahraniti dušu. Nakon toga vraćamo se poslu. Grašak čeka. Kopamo redove, dodajemo stajnjak i sijemo 2 vrste graška. Polako i bez žurbe, zamislite.
Da vam poguram. Ja, to nije pojma. Neće nas sjeme žeti, zato se ne govori. Pa mislila sam eto da će biti... Osi po eto, po usti i eto ti svud pomalo je, da ti dvije. Pa ovo nek ostane ovako zabrani vijeti. Jesi tamo otvorio? Po povratku kući kratko odmaramo, još jedan mali predah. Armin ubrzo ide na posao, a ja nastavljam dalje. Ovaj put cvjetnjak, pljevljenje, sređivanje pa skidanje zaštite sa biljaka. Nadam se da se neću pokajati. Ipak sam na nekim ostavila zaštitu, za svaki slučaj. Skupljam ostatke suhog kineskog šaša u staru plahtu. Služio nam je kao zaštita preko zime.
Mrak već polako pada. Kupim stvari i ulazim u kuću. Bio je ovo jedan baš produktivan dan. Naredni dan, kratko smo opet u vrtu. Naš klematis i ruže penjačice koje smo nedavno posadili uz vrtnje lukove. Dok je Armin zalijevao biljke u drvenoj garaži, komšinica Rukija ga je dozvala i nije došlo praznih ruku. Dala nam je još bilja za vrt, između ostalog i jedan ogroman klematis koji sam kasnije podijelila na 3 dijela. Golem je korijen. Viđe da su... Baš se vidi da je stariji, vidiš. Baš dobri. Hvala ju, Allah je nagradio. Nedavno nam je poklonila i još rumenke, već je imamo, ali znate kako to ide. Cvijeća nikad dosta. Ti voliš uvera pomići. Ali viš koliko su mi našli. Gledamo i dogovaramo se gdje ćemo šta posaditi. I na kraju odlučimo još klematisa uz vrtne lukove, rozi i ljubičasti, mislimo da će biti baš lijepa kombinacija. Vidimo se tako diže. Tu je bilo na bači tu. Ne tam na kuhinji gdje ti ono korpica tvoja. Ne vidiš tu. Nakon posla još jedna kafa i Armin opet odlazi na posao, a ja opet svojim tempom. Ovaj put pikiranje povrća dole u prizemlju.
I tako malo pomalo dan prođe, tišina i onaj osjećaj da si umoran, ali na onaj lijep način. Vidimo se u sljedećem videu.